Ovo je prvi proizvodni pogon izgrađen u našičkoj industrijskoj zoni i već u startu prepoznati su kako na domaćem, tako i na stranom tržištu. Tvrtka, uglavnom orijentirana na izvoz, podignuta je upravo u Našicama iz nekoliko razloga. Zašto Našice? Imamo neke korijene iz Našica, tako da je to jedan razlog. Jedan od razloga je isto tako naša orijentacija prema izvozu. Dakle, izvozimo dosta i u istočne zemlje, pa nam je lokacijski više ovo odgovaralo, ali isto tako imamo i dosta kooperanata, razno raznih proizvođača bilja, ljekovitog, pčelara i tako dalje, koji su pretežno ipak u ruralnim predjelima, a ne vezani za grad. Suvremeno opremljen proizvodni pogon udovoljava najstrožim svjetskim standardima. Mi smo jedna od tri kompanije u Hrvatskoj koje imamo USFDA, znači Federal Drug Administration odobrenje, i to će nam omogućiti da u budućnosti izvozimo i na američko tržište. Ulaganje poput ovog odličan su temelj za razvoj gospodarstva na našičkom području. Ono što bi posebno htio naglasiti da je naš posjet u smislu dobrih partnerskih odnosa grada i gospodarstvenika, kako mikro, tako i malih i srednjih obrtnika, pogotovo ovakve proizvodnje koja je orijentirana na izvoz. U službenom dijelu našeg posjeta smo se dogovorili za budući nastavak suradnje i posebno što mi je drago što su iskazali želju za proširenjem proizvodnje i kako i teritorijalno, ali i tako same proizvodnje. Od tradicionalno pčelarsko-medičarskog obrta do ugledne farmaceutske proizvodnje najkraći je opis uspjeha API Farme. Ne čudi onda što već sada imaju planove za proširenje i to upravo u našičkoj industrijskoj zoni. Tvrtka je iskazala svoj interes za potencijalnu kupovinu građevinske čestice veličine negdje oko 10.000 kvadrata koja se nalazi u neposrednoj blizini tvrtke, kako bi osigurali spojivost tih čestica i nastavili nesmetano širenje kompleksa tvrtke. Razgovarali smo o trenutnim aktualnim natječajnim uvjetima na području grada i idućim koracima koje ćemo poduzeti u smjeru realizacije njihove poslovne ideje. U ovom trenutku našička industrijska zona proteže se na 65 hektara, od toga je sada nekih 45 do 50 hektara u funkciji, što predstavlja preko 60% iskorištene površine. U ovom priliku moram naglasiti i da je evo u ovom trenutku industrijska zona koja je u nekih 20 godina redovito ulagano, da je uloženo u infrastrukturu industrijske zone 22 miliona kuna. Od tih 22 miliona kuna je 6 miliona gradskih. Sve ostalo su županijska, državna i europska sredstva. Gradonačelnik Kašuba je zaključio kako su poticanje poduzetništva i suradnje s tvrtkama poput API Farme od iznimne važnosti za našičko područje, jer imaju značajnu ulogu i veliki utjecaj u gospodarskom razvoju Našica i okolice.